Nikolina je prvi put počela volontirati u osnovnoj školi pomažući profesorima oko učenika kojima je bilo teško razumjeti školske lekcije. Zatim je nastavila u knjižnici, a trenutno pomaže u civilnom društvu SMART. Volontiranje je postalo njen način života. Volontiranje daje u bilo kojem smislu i šta god radili jako lijep osjećaj i mislim da bi se nas dosta trebalo još više aktivirati jer bi zapravo pomogli svijetu i na kraju kraja mi ostajemo i ako želimo ljepši svijet za nas morat ćemo se malo potruditi. A da bi za Nikolinin put saznali kolege te da bi se volontiranje populariziralo, u sklopu europskog projekta Volumen u hotelu Bonavia održana je konferencija naziva Otkrivajući svijet školskog volontiranja. Radi se o projektu koji traje 2 godine, financiran iz Europskog socijalnog fonda, a cijela poanta je bila da unaprijedimo volontiranje u školama, ali ne samo u školama, nego da i obrazujemo djecu kako bi volontirali i dalje u zajednici. Rezultati projekta nadmašili su sva očekivanja. Obuhvaćeno je preko 400 djece i mladih, a od planiranih 20 volonterskih akcija organizirano ih je 100. A gdje volontirati? Najbolji odgovor bio bi na svim područjima. Volontiranje je dosta razvijeno u socijalnim, pružanju nekakvih socijalnih usluga, dakle u radu sa građanima koji imaju nekakve potrebe i nekakve teškoće. Može se volontirati sa napuštenim životinjama, u sportu, dakle kulturi, u svemu što vam god padne na pamet. Konferenciji su prisustvovali i djelatnici odgojno-obrazovnih ustanova s područja Primorsko-goranske županije. Svi mi pedagozi, ja se nadam, se trudimo da širimo taj volonterizam među mladima, zato što ovo novo doba, ajmo reći, jako se empatija stavila u neki drugi plan. Mislim da svi moramo na mlade utjecati da osjete potrebite. Sebastian nam je odgovorio zašto uopće volontirati. Ja bih njima preporučio da oni počinju to raditi, jer baš je stvarno lijepo pomoći nekome ko možda onako ne može sebi pomoći. Onako, osjećaj je nevjerojatan. A želi li doživjeti nevjerojatan osjećaj o kojem Sebastian priča, svi zainteresirani mogu se prijaviti u svoje škole ili u volonterski centar Rijeka i tamo izabrati što bi najradije radili.